Nisam očekivao da ću naići na takav prizor u hangaru koji se sastoji iz dva dijela. Bilo je puno mrtvih ljudi. Na drugom dijelu pri vrhu hangara sam primijetio da se još uvijek puca i da se vrši likvidacija ljudi koji se privode i dolaze do hangara. Dok je ušlo sve u magazin, zadnji kad je ušao, on nije imao gdje sjesti. Opsovo mu je sunce, sjedaj doli. On se okrenuo prema njemu i kaže, vidiš da nemam gdje sjesti. Srezao je rafalom i onda je počelo pucati. Sa vrata i prozora bacali su i bombe, i tromblone, i rafalima. Nema šta nije pucalo. Pošto je pao mrak, pucnjava je prestala. Počelo je svanjavati, ja sam navukao dva mrtva tijela na sebe i ja sam tu čitav dan bio do noći. Tu su ljudi koji su stavljani u redove, kojima je naređeno da legnu. Poslije toga, kako su to oni govorili, slijedi vakcina. Iza toga slijedi ovjera. Where were they shooting these individuals? Tiljak, u glavu.